Te ratne godine u Srebrenici bile su, kao što i svi drugi znaju, jako teške. Mukotrpne, bez struje, bez vode, bez hrane, bez svih uslova koji su potrebni čovjeku za normalan život. Međutim, sve to da, što bi stari ljudi rekli, da sve ima gore od gore, desilo se ono što se desilo, desio se sam taj pad Srebrenici, sama 95. Da smo morali svi napustiti Srebrenicu. U tom samom padu Srebrenice ja sam ostala bez svoje porodice. Znači, u samom padu nastradao mi je muž, nastradala su mi dva sina, svekar, djever i ostala mnogobrojna rodbina i prijatelja. Od tada su nastale naše, tako da kažem, i višestruke muke. U svim tim borbama, iščekivanjima da nešto saznate o svojim nestalim, borbama da preživite sa ostatkom od porodice, najviše vremena provodila sam u stvari plaćući, žaleći na svojom sudbinom, na sudbinom svoje porodice, svoje Srebrenice, svog Podrinja. Međutim, kad sam vidjela i shvatila da to nikome ništa ne znači, da nema nikakve vrijednosti, onda sam odlučila i prihvatila prvu ponudu da svjedočim u Haškom tribunalu. Svečano izjavljujem da ću govoriti istinu, cijelu istinu i ništa osim istine. Tako sam te 2000. godine, krajem aprila, početkom maja, svjedočila protiv Krstića. Kasnije redalo se svjedočenje za svjedočenjem, tako da sam išla 2011. svjedočila sam protiv Tolimira, 2012. protiv Karadžića, 2013. protiv Ratka Mladića. U našem tužilaštvu svjedočila sam protiv Trbića. Sva ta moja svjedočenja bila su javna, bila su, kad bi vam sad rekla, bila su potresna. Svako svjedočenje za sebe je ponovo doživljavanje Srebrenice, ponovo oživljavanje starih rana. Sve su to stresovi koji samo mogu da razumiju ti ljudi koji svjedoči. Međutim, ja se ni u jednom momentu nisam dvoumila. Svjedočila sam i uvijek bi to uradila, ako je to moguće i ako se može pomoći i preživjelima, a i onim koji su dali živote za ovu našu državu. U ime svih ti bijelih nišana u Potočarima, u ime svih ti nestali, izginuli, u ime kosti, u ime moje djece i muža, svjedočila sam i drago mi je sve presude koje su bile tim ljudima protiv kojih sam svjedočila, uglavnom su osuđene za genocid. To je na kraju bila možda moja satisfakcija najveća da sam, znači, doprinijela nečemu što je bitno, što je važno da se dokaže šta se to za te godine rata dešavalo u Srebrenici.